Glazbeni svijet ove godine obilježava 74. rođendan glazbenog formata, formata koji je, unatoč svim trendovima, opstao i predstavio značajan doprinos razvoju glazbene umjetnosti. Hrvatska je Nacionalni dan albuma proslavila u subotu 22. listopada, a glazbenici su nam otkrili koliko znaju o tom danu. Znate li kada je Nacionalni dan albuma i kako se obilježava? 22.10. je ova subota, negdje sam načula, a kako se obilježava, ne znam. Obilježava se 22.10. ove godine i svake godine. A kako se obilježava, to ne bi znao točno. Vjerojatno se obilježava u music shopu. Koliko sam čula, ove godine je klasika tema i to je manje više to. Čak znam jer sam, ba nemam pojma ko je pričao neki dan o tome, 22.10. subota je ova. Pa ne znam, nisam ni znala da to postoji, ali pa mogu bi se recimo obilježavati da se ide i pusti neki aktualni album recimo koji izlazi po onako razglas i onda ljudi izađu na ulice i dijele se ti albumi, ne znam, eto, možda. To je samo jedna ideja. Album ili single i zašto? Uvijek album. Pa ne znam, daj mi prostora da upoznam umjetnika, da vidim šta je htio reći. Single je naravno uvijek nekakva mala najava, ali album uvijek. Trenutno bi rekla single, ali definitivno album je nešto čemu težim, tako da... Nekak, meni se sviđalo ono prije dok si čekao da ti omiljeni bend objavi album, pa si ono u niskom startu trčao u dućan i onda onak... S tog albuma, znam, se svirala 1, 2, 3 pjesme da su kao bile nacionalno popularne, a ostalo su znali obožavatelji. Mislim da je to nekako bilo i poštenije. Kada ste zadnji put kupili neki album? Zadnji put prije par godina Michel Legrand i Nathalie Desai, ali mislim da ima puno godina, pa me stid reći koja je to godina. Ajme, nisam nikad kupila album. Nažalost, sve što sam slušala je bila kupila mama i tata, tako da... Dugo nisam kupila ništa. Slušam preko streaming servisa. Zadnje što sam slušala, ja mislim Jack Johnson. Obožavam taj njegov album In Between Dreams i to mi je zapravo, sam čak jednu pjesmu odabrala za prvi ples na vjenčanju, tako da... Ja sam zadnji put kupila album prije nekoliko mjeseci. To ovdje u Croatia Records shopu, zadnji album od Bajage.